U drugoj polovici 19. stoljeća Osijek je bio grad u ubrzanom industrijskom i društvenom razvoju s gotovo 20.000 stanovnika. Širenje grada rezultiralo je potrebom uvođenja javnog prijevoza putnika. Prvo je, 1879. počelo prometovanje konjskih omnibusa. Ipak, to je bilo nedovoljno, pa je pokrenuta inicijativa za uvođenje konjskog tramvaja, te je 1883. između Osječkog dioničkog društva za konjsku željeznicu i grada Osijeka potpisan ugovor o uvođenju konjskog tramvaja u Osijek. Postavljanje tračnica počelo je 19. svibnja 1884. Društvo je dobilo koncesiju za izgradnju jednokolosječne pruge od Gornjeg grada kroz Tvrđu do Donjeg grada. Pruga je trebala biti izgrađena do kraja godine, a morala se graditi prema strogim odredbama gradskog poglavarstva. Za izgradnju smio se rabiti samo čelik, a za pružne pragove najkvalitetniji slavonski hrast. Osječki konjski tramvaj, popularno zvan Konjika, pušten je u promet u rujnu iste godine. Tramvajska kola bila su duga 5 metara sa 16 sjedala u 2 reda. Osijek je bio prvi grad u jugoistočnoj Europi u kojem je počelo prometovati ovo suvremeno prijevozno sredstvo. Nakon Osijeka konjski tramvaj dobili su Sarajevo 1885., Zagreb 1891., a Rijeka je 1899. godine dobila električni tramvaj. Unatoč tome što je prvi dobio konjski tramvaj, u Osijeku je tek 1926. počeo prometovati električni tramvaj. Jedna od anegdota vezanih uz osječki konjski tramvaj bilo je rođenje svjetski poznatog kipara Oskara Nemona. Tijekom njegova rađanja netko je poviknuo "Ajde Oskare", te mu je majka natjenula ime Oskar. Poslije se ispostavilo da je to poviknuo kočijaš konju Oskaru, koji je krenuo krivom prugom.